Ovo vaše pitanje zapravo, samo kad se vratim u svoju ranu mladost, sjećam se tih dana, kakva je to uopće bila utakmica, ta utakmica zapravo, cijelo zapravo prvenstvo se ne zaboravlja, pogotovo ta utakmica za treće mjesto, koja je prvi put donijela veliko veselje cijelom hrvatskom narodu, je nešto neopisivo. Trenutno mi se ovdje nalazimo u takvoj situaciji, moramo biti svjesni da je to jedna nevjerojatna povijesna utakmica. Koja, pitanje kad će se opet ponoviti ili da li ćeš imati ovakvu prigodu, mislim da ovakve prilike moramo iskoristiti i biti maksimalno svježi u glavi, fokusirani, motivirani, mislim da to neće nedostajati. Ono što ste rekli, 98. kad se sjetim kao klinac, kako sam skakao po ulici sa roditeljima, sa prijateljima, mislim da je to neopisiva sreća. Mislim da tako možemo učiniti svoj ponovo sretnim mlađe generacije koje će pričati i mi pričati svojima u nekoj daljnjoj budućnosti, tako da sigurno jedna od najvećih utakmica hrvatske reprezentacije. Moram iskreno reći da mene uopće ne iznenađuje da je Maroko tako daleko dogurao. Poslije te prve utakmice u grupi, prve utakmice na svjetskom prvenstvu, osjetili smo kako se momčadi radi. Tvrda ekipa, dobro organizirana, posebno defanzivno, prema naprijed, to je uvijek mogu iznenaditi, imaju kvalitetne, talentirane igrače koji se nalaze u situaciji trenutno kao što smo mi bili 98. koji će dati život jednostavno za tu medalju. Svjesni smo toga, respektiramo ih maksimalno. Biće, ja bih rekao, jako slična utakmica kao što je bila prva utakmica i bit će utakmica i borbe i strpljenja. Neće biti tu puno prilika ili prava na grešku. Isto smo zapravo jučer vidjeli da mogu se nositi sa najvećim ekipama, pokazali su odličan nogomet protiv Francuske, mogli su u nekim trenucima i iznenaditi ih, ali opet moram reći, Francuska je Francuska, igra i svoj način i zapravo su to na takav način i čekali. Mislim da će biti jako slična utakmica kao prva utakmica, bit će pitanje trenutka, momenta, možda individualna kvaliteta će odlučivati. If Morocco is going to play this friendly game, then I think... Na hrvatskom samo odgovaraj se. No, ok, na hrvatskom. Ako pitaš igrače Morocco da li je ovo prijateljska utakmica, prije toga sam izjavio, ovo će biti utakmica za njihov život, tako da tvoje pitanje je totalno kontra pitanje. Ja mislim da će se bacati na glavu kao nikad prije u životu, jer će s tim zapravo oni postati besmrtni u svojoj naciji, heroji i živjeti na tim uspomenama cijeli svoj život. A mi ćemo igrati isto tako jer jednostavno nas osmora koji smo proživjeli Rusiju, ima tu jako puno mladih dečki koji to žele osjetiti, doživjeti, pričati svojim unicima, tako da na kraju ova je utakmica borba života i za nešto predivno što ćete držati do kraja života. Tako da ja ne znam, friendly game je very bad word. Pa je, ja ću se ja prvi nadovezati na ovo vaše pitanje. Pričali smo, svi su dobro pričali prije prvenstva, da prvenstvo tokom sezone. Ja moram iskreno reći da se osjećam top, nisam umoran. Na neki način mi je čak i žao da završava prvenstvo, šta nema više utakmica. Više od 7 ne može. šalim se, ili ovo reklama za FIFA. Ne, osjećam se dobro. Pun energije, motivacije i mislim da je zapravo to odgovor na vaše pitanje. Nije kraj sezone, nismo, ja mislim, ni psihički ni fizički toliko izmoreni. Ok, jasno da nisam igrao sve minute koje su bile pružene na terenu, da možda su drugi dečki odigrali puno više minuta, ali evo, s moje strane spreman za ponoviti još jedno prvenstvo. Pa prvo što kažete kad kažemo 2018. i Rusija, prvo moram reći, prva uspomena je zapravo doček. To je nešto nestvarno što se dogodilo, što smo proživjeli.
plakali, veselili se s toliki broj ljudi, cijelom nacijom. Zapravo je to ono nešto što je oslikalo cijelo prvenstvo, što ti zapravo ostaje za cijeli život. I nije isto otići kući kao pobjednik ili kao gubitnik. Iz tog razloga, već treći put govorim, ovo nije nikakva prijateljska utakmica, ovo je jednostavno isto borba za život, da ćemo sve od sebe, da uzmemo tu medalju, jer ovo je prilika da uzmeš medalju. Možeš ići kući bez medalje i sa medaljom. Naravno da ćeš učiniti sve oko sebe ponosnim i sretnim, a doček će biti ovako i onako, ali nije isto vratiti se kući kao pobjednik ili kao gubitnik. Jer zapravo one scene iz 2018. je stvarno nešto neopisivo za opisati, stvarno. Nadam se da će to biti ponovo, i da će se ljudi veseliti zajedno s nama kad se vratimo. Ali ponavljam, spremni smo se boriti za to treće mjesto, da budemo zapravo pravi pobjednici kao što smo i prije bili. Toma. Svi znamo toliko riječi, toliko lijepih riječi u Luki zadnjih 10 godina, stvarno, prvenstvo treba reći hvala kapetanu. Što je sve napravio za Hrvatsku i općenito za nogomet. Mislim da su to dovoljne riječi što je on napravio za cijeli svijet i za ovu malu Hrvatsku. A poznavajući njega, nisam baš siguran da li je zadnje. Nažalost, godine rade ono što rade svima nama, to na to ne možemo utjecati. Još nitko nije izmislio ni nekakvu injekciju ili tabletu protiv toga, ali on će ostati jednostavno besmrtan za cijeli svijet, tako i za nas Hrvate. Izuzetno velika čast i ponos biti uz njega, igrati, učiti uz njega, koji čini zapravo nogomet na terenu puno lakšim i jednostavnijim, što je zapravo jako teško. I nadam se da će što sporije ti dani prolazi, da će biti onda još više utakmica njegovih uz nas.